Ono što mogu reći da je jako zanimljivo da je optužnica DORH-a protiv mene podignuta u rekordnom roku, jer ja naime nisam imala svoju radost koja će mi pomagat, a kažu da sam lipa. Ono što je također bitno je da je u ovom postupku normalno sve tajno, ali ono što je bitno sam, jako mi se, jako smo dugo ovdje bili, moram reći da se ljudima koji su bili u cijelom mom slučaju involvirani, gdje sam govorila to prije 5 godina, ako se sjećate na press konferenciji, tada mi se nije vjerovalo. Sada, kad su donijeli ovu presudu Vrhovnog suda koji je odobrio tu reviziju, je odobrio gospodin, ne znam, neki Đuro Sesa, ne znam ko je taj čovjek, i oni su, znači Vrhovni sud je promptno donio odluku u manje od godinu dana da mi se ponovo uzme dijete. Nakon 2,5 godine, zbog proceduralne greške, jer eto, vještaci nisu htjeli doći, i još su napisali da ako se i sad ponovo županijski sud na koji se to sve vraća se u stvari na jednu suspektnu odluku. Vraća se na nepravomoćnu privremenu mjeru, a ne pravomoćnu presudu. Dakle, nepravomoćna privremena mjera od gospođe T. Golu, koja inače u sudskim postupcima traje 6 mjeseci najviše. U mom postupku je trajala 20 mjeseci. Prekjučer sam pročitala predsjednica sudskih vještaka bila upitana za moj slučaj, i ona je rekla da sutkinja uopće nije smjela uzeti vještaka Grošića zbog toga što on nije sudski vještak. I ne samo to, on se opravdao da je kognitivno nesposoban i da ne može doći na županijski sud, i sad je Vrhovni sud rekao da ponovi se, da se vrati to na tu nepravomoćnu presudu od te Golub, koja nije presuda, znate, o skrbništvu. To je bila nepravomoćna privremena mjera. Da li znači da je normalno u državi Hrvatskoj da se protiv Lipe nije podignula optužnica DORH-a zbog toga što je pila kavu sa raznim radostima, ne? A ja koja, eto, kažu da sam lipa, nisam pila kavu s tim ljudima, niti bi ikad pila kavu, niti bi se slučajno našla, niti bi išla u isti kafić gdje te radosti obitavaju. Dobro. Ako sam nešto zaboravila, imam i napismeno, ali znate, ovo je stvar gdje DORH, znači država protiv mene, diže optužnicu, a ja nisam lipa. Ja se nisam bavila vjetroelektranama i nekim dobitima. I oni protiv mene podignu optužnicu u roku 9 mjeseci. A za isto to vrijeme ja vodim skrbništvo za dijete i ja sam problem. 12 godina. Znači, u jednom slučaju Vrhovni sud i Državno odvjetništvo u manje od godinu dana ukidaju, prvo me osuđuju da sam ja kriva, a onda mi ukidaju dijete, znači nećeš više. Ja nisam dobra zato što govorim po medijima, ja ovako moćna sam, evo, moćna 11 godina po sudu bez svog djeteta. Moje dijete svakako nije, mislim, naše dijete, nije jedino. I ovo je problem čitavog sustava. Meni su se javljale žene od 2019. godine. Ja sam rekla da ću im pokušati pomoć. Šta god da se dogodi sa mojim slučajem, a dogodit će se, jer ja vjerujem u pravdu, ali će biti veliki sumrak ako neko ko pije kavu s Lipom postane ta radost
ako postane čovjek protiv koje se nije još žene optužnica podigla zbog vjetro nekih elektrana, zato što su im, ono, koristi lova, ajde oko love, to nešto, ali da prodajete djecu, nećete. Dobro, ovo svima, dobro, dobro. Ako nisam nešto rekla, evo, možete ovo pročitati. Hvala vam puno. Hvala vama, i samo malo, još bih nešto rekla. Ako je problem majka, koja se 11 godina bori za svoje dijete, pa dijete se ljakaju iz jednog mjesta na drugo i sad kad je napokon našlo mir. Kako to da Hrvatska država nije otvorila postupak protiv oca djeteta o kojem se pisalo da je, citiram iz novina, prao novce preko Zagrebačke banke. Zagrebačka banka je za to pratila veliko penale. Ima još jedan romantičan gest od samog djeteta. Naime, on je pokupovao pola Hrvatske. I to je romantično zato što on kupuje zemlju po kojoj ja hodam. Ali kupio je na firmu koja nije na njegovo ime i on u stvari to kupuje i tako se to radi. Rekli su mi da se tako to radi na kavama. Za njega to odrađuje čovjek koji se zove, kako se zove? Ladislav Matić. Ladislav Matić vam je sada u ne samo 10% svih firmi, u stvari ne Milanovih, nego Selanovini koji se nalaze na Cipru. Dakle, on je pokupovao, mislim, nešto na paklenim otocima, pa... Ja sam bila prije 2 mjeseca isto, također u policiji. DORH je isto požurio s nekom istragom. I da li sam ja nešto skrivila u slučaju, ja sam rekla da stvarno mi je čudno zašto mene pozivaju na neke gluposti. Ovo sa ovom školom nije glupost. Kad sam ja 2019. godine imala koncert, najmanje što mi je bilo na pameti je bilo da napravim presicu u vezi toga što mi se govorilo 3 dana prije. Kad su bili svi novinari tu, ja sam rekla da mi je dijete gdje sam sudskom presudom dobila da dijete upišem u tu školu bez suglasnosti oca i da za njega obravim sve pravne radnje. Pravna radnja je i pick-up lista, dakle ko će dolaziti po moje dijete. Ravnateljica to nije prihvaćala. Drugu godinu za redom nije prihvaćala i tu se desio incident u školi gdje ja pišem da nisam, da ne mogu kao majka, ne mogu sama kupiti dijete, sam bolesna. Oni to ne prihvaćaju. Otac je na Cipru i ne dozvoljava da moj tad bivši suprug Igor Pojić kupi dijete. Ja imam liječničku dokumentaciju, 2 psihijatra, psihijatra Majića i psihijatra Vujinovića iz Splita, jer moje dijete nije htjelo ići u školu, doživjelo je traumu. Imam iz nalaza iz Klajićeve bolnice, gdje su mu učiteljice ga potezale za ruke. Oni su sve to htjeli zataškat. Ja sam nakon 20 dana pozvana na sud i pitali su me, ne, u stvari dijete nije išlo u školu, jer sam imala nalaze. Škola me optužila i poslala Centru za socijalnu skrb, da sam ja nemarna majka i tako dalje. Centar za socijalnu skrb, gdje se našla nepravilnost, kad je bio ministar Aladrović, da oni nisu uzeli u obzir da su djetetu liječnici ispričali nedolazak u školu. Nego su otvorili poslije raspravu, Tea Golub me pitala sutkinja, da li ste vodili dijete u školu? Ja sam rekla, gospođo, evo vam nalazi, mislim, nisam ga vodila zato što sam dobila liječnicu. To me ne zanima. Da li ste vodili dijete na tenis? Ja sam rekla, znate šta, ako mislite da će moj sin zbog toga biti ukinut, ja bi angažirala i Ivaniševića i Đokovića da ga treniram. Došla sam u stvari na šišanje, donijeta je presuda kakva je donijeta na 88 sati i sad mi to hoće Vrhovni sud ponovo vratiti. Neće. Aj, Bob.